Job fair više nije na feru, ali je fair reći da je zavrijedio veći prostor. Dobar dan, dragi netokrati. Dobrodošli u još jednu epizodu Netokracija podcasta. Ovaj tjedan bavimo se jednom ovako zanimljivom temom. A, nikad ne bi vjerojatno očekivali da ćete slušati o nekim događajima a, na ovom podcastu, ali već smo bili probili red sa Digital Labinom, tako da mi je drago da ovaj put a, nastavljamo priču i sa jednim zagrebačkim događajem. Nastav u organizaciji fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu, poznati i kao FER, uz centar karijera FERA, Savez studenta FERA, inače poznati i kao Kset, Job Fair već 16 godina spaja nove talente s poslodavcima. Nakon što je prošle godine srušio sve rekorde posjećenosti, ove godine seli se na Zagrebački velesajam, što znači još više rada neumornih mišića i bistrih umova mladih organizatora kako bi se sve posložilo u najboljem redu. Pa, evo, ponukani da i studentima i poslodavcima damo priliku zaviriti u pozadinu organiziranja takvog sajma, ali i čuti pokoj i savjet kako bolje iskoristiti uopće vrijeme među više od 150 štandova i bogatog programa. Danas e, imamo jedne posebne goste, a, Nikolinu a, Relić iz Centra Karijera Fera i Dariju Filipović a, iz Saveza Studenata Fera, odnosno XETA. Darija i Nikolina, dobro nam došle. Bolje vas naš. <laughs> Također, hvala na pozivu. <laughs> da. da pače. Evo, drago mi je stvarno da možemo na neki način prezentirati tu sliku Job Fera koji je ono neumorno već 16 godina približavao studente uh, industriji i rušio rekorde iz godine u godinu naravno pandemija je malo bila to zaustavila ali vratili ste se još jači nego prije uh, prošle ste godine imali 30% posto više izlagača uh, nego prijašnjih godina a ove godine i još više pa zanima me koja li je tajna vašeg uspjeha uh, kako bi se uh, reklo ovako pogotovo kad znamo da se sada zapravo događa i neka vrsta ono krize, što se tiče zapošljavanja i slično, da li se to nekako odrazilo i na uh, interes studenata odnosno samih poslodavaca da se oglašavaju oko praksi i sličnoga? Što se tiče nekako cijele situacije, mislim nama, nama se i ova godina pokazala kao dosta dosta uspješna. Naravno postoje postoji kriza na, na tržištu i to je, to je očito. Međutim, ono što nas drže nekako na nogama su zapravo dobra organizacija, barem mi to tako <laughs> vidimo i uh, nekako iznova uh, naš trud i zalaganje, moram tu zapravo spomenuti volontere Kseta koji uh, zapravo svake godine sudjeluju uh, kao kontakt osobe, odnosno account menadžere kako ih mi volimo zvati, uh, koji komuniciraju s firmama i na neki način uh, držimo na taj način zapravo odnos uh, sa sa firmama i, i one to prepoznaju kao nešto onako osobno i, i svake godine je to neš, neki highlight uh, cijelog događaja. Uh, s druge strane, tu imamo i ono kvalitetne studente, odnosno bivše studente Fera koji su se pokazali kao izvrsni uh, na tržištu rada i interes uh, poduzeća je zaista velik uh, što se tiče ono, studenta, odnosno uh, studenta koji završavaju fakultet tako da... Um, em kvalitetni uh, studenti koji završavaju fer a s druge strane kvalitetna organizacija sa strane fera i uh, sa strane uh, kseta što se tiče ovog volonterskog dijela stvarno odrađuju jako jako uh, dobar i kvalitetan posao evo darija možda pa da, koji imaš još je... nešto <laughs> <laughs> to je otprilike to mislim spajamo vjerojatno u ovo vrijeme kada je ta kao kriza Um, ljudima je puno lakše doći na jedan ovakav događaj i pronaći ono što traže, znači poslodavci koji zapravo nude još uvijek pozicije um, mogu pronaći nove svježe diplomande uh, ili studente za praksu koje će kasnije kad vrijeme dođe i vrijeme bude možda bolje, imati spremne kao dobre ono uh -huh. Uh -huh. Na neki način dugoročno ulaganje u smislu znamo da generalno fali IT e, stručnjaka tako da je bolje se osigurati za budućnost ako već sadašnjost nije toliko bajna. Uglavnom drago mi je čuti da stvarno i nastavlja se taj trend rasta job fera. Uh, između ostalog El preselio se na Velesajam i ću da je zapravo glavni razlog uh, i bio povećanje uključenih tvrtki. Je tako? Pa stvarno je. <laughs> uh, da, i dobili smo pozitivan feedback od naših poduzeća zbog, zbog lokacije uh, iako je sad distancirano od uh, Fera što je nekako bio uh, nekad highlight uh, cijelog događaja, međutim da uh, uvijek se tražilo mjesto više i drago nam je što ove godine možemo ponuditi uh, poduzeće koja se žele prezentirati i na neki način pokazati što se nudi u industriji, koje su mogućnosti zapravo studentima na praksi ili nakon završetka fa faksa u obliku nekog radnog odnosa da pokaže što se radi u industriji i na koji način se zapravo mogu razvijati u nekom karijernom smislu. Da, Tako prošle godine smo drago. se zezali da bismo možda preselili ove godine na arenu Realno, još, nije, još nije potrebna, ali vele sami jedan korak sigurno između. Da, da, da. A za pet godina kad vrijeme dođe, da. Osim jel djela za izlaganje tvrtki svake godine se trudite osmisliti i prateći program sa različitim i panelicama i predavanjama i slično. Ima tu uh, nekih specifičnih formata koje ste osmislili kroz godine. Uh, bili nas mogli malo uvesti oko toga što uh, će prezentirati različiti ti stručnjaci iz uh, tvrtki koje će izlagati. Što vam je od tema u fokusu ove godine? Osim samog sajma imamo tako reći nekakvu vrstu edukativnog i diskursivnog zapravo programa. Jedan dio toga su tokovi koji se događaju na Uh, stage u njih ove godine ima 23, pokrivaju tri različite teme. Sad ove godine smo odabrali tri teme koje svake godine su zapravo različite i ove godine su uh, nekakve zapravo pričice. Um, znači jedna je I got tekt, I just got tekt, uh, koja u biti pokriva smiješne, interesantne situacije, kako je tehnologija zeznula nešto tehnološke stručnjake, što nije nešto što baš... Mislim, očekujete, ali ljudima je svakako neočekivano. Uh, I kako su se oni zapravo iz toga izvukli, kako su pokazali taj neki inženjerski mindset. Um, druga tema je, sad sam sve ostale zaboravila. <laughs> Karijer kick-off. Karijer kick da. Kako započeti karijeru um, tehnološkom, znači IT sektoru. I tech koji pokriva neke nove, interesantne, ne baš mainstream tehnologije koje su poduzeća preuzela i kako su se s njima snašli. Um, osim tih tokova na steđu imamo još dva događaja jedan je panel rasprava koja ove godine sudjeluje i nikolina uh, kao predstavnik fera um, koja pokriva temu karijera nakon diplome um, kako zapravo uopće naći posao kako se pripremiti što odabrati na što ciljati kako se izboriti za nekakvu poziciju i slično i ovaj zabav, zabavni možda na neki način dio uh, hot talk u kojem druga kolegica iz centra karijera, Lucija i ja, ispitujemo Hrvoja Čosića iz uh, Erkeša, neka spasi pitanja i jedemo spasi umake. Uh, nice. Da, da, bit će malo kao Hot Ones Ali kao po hrvatski <laughs> Super um... Da, još uh, osim o, doga Sadržaja koje je na nabrojila Darija na, uh, Još uvijek smo ostali I djelomično i na Feru i u Ksetu uh, Imamo radionice I ove godine, njih 16 uh, Tako da shvatili smo Da studenti vole vole taj uh, koncept radionice Jer kroz 90 minuta uh, Mogu na jedan direktan način uh, saznati na koji način raditi s nekom tehnologijom. Firme prezentiraju uh, zaista one, neke stvari koje rade, u kojima su vješti i onda kroz 90 minuta oni dobiju uh, potrebne neke osnove, osnovne informacije o određenim stvarima. Uh, s druge strane, tu je nakon prvog dana... Od 18 sati uh, tradicionalni parti party uh, koji se organizira u Ksetu, gdje drugdje. Uh, ovaj, I tamo će se uh, poduzeća, predstavnici poduzeća moći podružiti sa, sa studentima u nekakvom neformalnom uh, okruženju. Uh, imamo uh, i, i koktele od uh, poduzeća koje su počastili studente s koktelema. Uh, tako da će biti onako različiti brendirani kokteli i um, zabava uz uh, igre <laughs> igra života karaoke da, da. I, i slično da dođite. <laughs> tako da prošle godine je bilo jako jako dobro I, pri, ono, i 2019. ali prošle godine koliko se sjećamo je bilo stvarno super tako da vjerujemo da će biti ove da imali smo pripreme neki dan i... <laughs> aha pripreme za zabavu <laughs> da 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 to, to, to su da. ozbiljne probe ozbiljne probe da luce na partiji <laughs> odlično Nikolina, ti si, koliko sam ja upoznata, već i nekoliko godina uključena u organizaciju. Uh, pa baš u ovom kontekstu kad mi pričate super mi je jel što idete u tom smjeru da se pokrivaju možda neke stvari koje se ne pričaju toliko, ono i ti neki faileri i možda ono te neke nove stvari koje ono nitko još nije isprobavao, pa ono kako se snalaziti i tapkati u mraku sa nekim novim tehnologijama. Um, ali opet te neke osnove ostaju, između ostalog jel, kako uh, se plasirati na tržište rada. U tom kontekstu da li primjećuješ da se ono kroz godine koliko si ti možda bila i u kontaktu i sa studentima i u organizaciji, da li se promijenila neka dinamika kako to sad izgleda za student, odnosno evo možda i na svom primjeru da li je nešto drugačije ili je to još isti princip kao neka uh, osnove koje ono će uvijek ostati iste pa zapravo ne, nekakav temelj je sličan kod uh, svih ovih generacija u uh, ko, ono od kad sam ja zapravo uključena od 2019 mi je bio prvi job fair uh, uglavnom ono kad neki studenti ili osoba koja je nedavno diplomirala dođe na takav neki događaj, onda želi saznati uh, ono, neke ključne informacije iz industrije, znači što je sad uh, trend, što je popularno, uh, neke interesantne informacije uh, što bi ja kao jedan student ili studentica fera trebala još usavršit da, da, uh, se usavršiti da se zaposli možda u industriji koja mi je važna, što još kroz ne znam, faks, kroz kolege na fakultetu mora malo podebljati Uh, ili kroz nekakve izvanastavne aktivnosti što podeblja da bi uh, bila još konkurentnija na, na tržištu rada. Tako da uh, nekako cilj uh, za studente i studentice uh, doći na, na job fair je uh, ne samo ono možda što bi na prvu bilo pronaći praksu ili posao nakon, nakon fakulteta, nego jednostavno informirati se o svim nekim mogućnostima koje, koje se nude u industriji i na čemu se još treba možda poraditi tako bi kako bi osoba postala konkurentna za, za neko određeno područje koje interesira i upravo zato radimo Uh, ove naše kategorije, na primjer tokova uh, i dosta pričamo sa, sa, predstavnicima poduzeća da svoje sadržaje naprave zanimljive studenticama i studentima. Uh, dosta često smo došli, u, ono, do, došli su predstavnici poduzeća i prezentirali svoje firme onako na tradicionalni način, međutim mi sa svojim, na primjer, kategorijama koje smo nabrojali želimo ih ono malo izbaciti izvan okvira jer studenti i studentice žele čuti njihove nekakve zanimljive situacije i na taj način zapravo se informirati o tome kako neka tehnologija radi, što trebaju koristiti, na koji način su se izvukli iz neke možda krizne situacije, znači, nešto što je, uh, što je zanimljivo, što će oni doći poslušati onako sa, sa užitkom. Uh, tako da, da se Da, što nije day to day, ali da. svakako utječe značajno na svakodnevicu. A i da ih možda upoznaju kao ljude od krvi me mesa koji isto griješe na da. neki način. Pripozna. Nekako baš to, da, da se približa na neki direktan način da ih kasnije ono povuku za rukav pitaju neko pitanje da baš to da, da postanu neki obični ljudi da da nije zastrašujuće mm, kad tek ulaziš u to malo je, malo je. kao u ovi svi odrasli ljudi ja, mladi ja ali na kraju tu se svi vrijeme da se zaposliš i idemo da baš mi je zanimljivo htjela sam se i uhvati tog pitanja možda nekad kasnije, ali evo idemo u tom smjeru E, kažete jel da radionice ih na neki način dosta aktiviraju da budu interaktivni e, i sa poslodavcima odnosno sa stručnjakom koji možda vodi samo radionicu i slično da ono propituju da to bude neka dinamična razmjena informacija ne nužno ja pričam vama i to je to e, u tom kontekstu ono znamo da jesu studenti malo stisnuti pogotovo na prvim godinama kako kako vi doživljate sad tu dinamiku? Jesu oni na radionicama onda upušteni i da li imate neke savjete ono kao kako ih ohrabriti ili kako poslodavci mogu ih uh, ohrabriti generalno studente možda za Q&A nakon predavanja i slično u tim nekih manje interaktivnim dijelovima sadržaja um, da ono taj Q&A ne bude ono zrikavci u pozadini i ono da svi se skanjivaju ono nemojte mene, nemojte mene jer sigurno imaju pitanja. Pa me, ja osobno čak često nemam pitanja jer budem toliko prepadnut tom temom ili mi nešto, toliko novih informacija upravo ušlo u glavu, um, možda poslodavcima, savjet je onako malo snizite nivo abstrakcije, bolje je nekako da ljudima bude jasno i onda na kraju možda i znaju što ih zanima. Jer često kad ne znaš stvari, ne znaš ništa ne znaš. Mm -hmm. Ne znaš ništa te treba zanimati, možda ih malo pokušajte usmjeriti što je vama bilo na početku kad ste saznali za tu tehnologiju ili, ili kad ste, ne znam, prvi put se suočili s nekakvom situacijom kao što su zapravo bitne informacije za znati i na taj način možda čak voditi studente, e, ovo je nešto što bi se možda trebali pitati. Svakako, kako odgovorite na sva ta pitanja, onda opet smanjujete se šanse za pitanja, ali to znači da ste isto dobro odradili tog, to ne znači da kao količina pitanja na kraju ne označava uspješnost toga. Svakako imaju vremena doći vam na štand kasnije i pitati vas ako ih zanima ta stvar. Da, preposledam da oni možda i na kraju predavanja onda i pozovu ako ne eto, ono, dobar savjet između ostalog da se mogu javiti da i oni pokažu da su otvoreni za kontakt nekad kasnije ako nešto nije jasno kad se slegnu ono dojmove. Ali super input to da bi se trebalo možda malo sniziti nivo. Jer pretpostavljam da je stručnjacima ono koji sad imaju XY godina u nogama teško se prebaciti na razinu nekoga koji je početnik, uh, oni gledaju iz perspektive nekoga koji ima tako široko znanje i oni pristupaju temi sa puno uh, većom širinom i da, e, zato su možda i korisni oni YouTube videi, ne znam, jeste na, naletili na to, ono kao objasni to kao da imam pet godina, <laughs> da, kao da sam teenager i kao da sam graduate da. student i ono trebalo bi doći jel, da, na te razine. Toga, da. Ali je, to, to je istina, nekad ono kad mi počnemo radit onda... I kad pričamo sa, sa ljudima iz firme, ono, da su zaboravili <laughs> što, što studenti vole traže žele i onda im uvijek nekako ih osvijestimo ono da ste vi student što biste vi htjeli ili pričate sa svojim studentima ili odnosno mlađim, mlađim kolegama uh, u firmi koji su ono na nekim vinom pozicijama koji su bliže još uh, ciljanoj publici pitajte ih što žele što im treba što je nekako uh, važno njima sad što ih muči što im je trend što je hit uh, da ono samo raz, ono razmjenjujete informacije budete u kontaktu s njima i uh, to je to. Yeah. Kako smo sad i otvorili uh, ovu temu savjeta poslodavcima, kako uh, vam tvrtke koje se prijavljuju uh, izlažu kako bi mogli njima olakšati možda cijeli taj proces uh, privlačenja studenta baš za njihov štan Znamo inače da su majice ono kao uvijek uh, Uh, top uh, gift koji ono, može privući uh, dosta njih, ali jel, to je ono ide do određene razine i onda kao nestat nesteće majica i ne želiš ono samo dati majicu i da te ta osoba zaboravi ili slično. Kako zadržati studente na tom štandu, kako ih privući, kako ih animirati na neki način, kako da ono zapamte vas baš, kako ostaviti što bolji utisak na njih u tih par minuta razmjene informacija? Pa uvijek savjetujemo poduzećima da urede štand svakako, znači i vizualno i sadržajima, znači imajućom, čak nekada i Potičemo i igre i ne znam nekakva natjecanja pa na kraju dana objave koje je bio najbolji. Ponuda im i dođete se s nama, ne znam, dijelimo nešto. Tako da taj, taj površni dio svakako radi i privlači uh, veliku količinu studenata, nećemo se lagati. Ali stvarno trebaju biti ljudi koji žele razgovarati. Ne, nećeš ti kao student doći i vidiš tamo mokro puhalo i kako se to kaže, mrtvo, mrtvo puhalo, puhalo, da. <laughs> Bilo mi je. Mokra kifla. <laughs> I to isto. <laughs> to <laughs> obožavam taj izraz. Um, kao osobu koja nije stalo do života i oni će tebi reći kako je super firma. Znači, animirajte i svoje same zaposlenike. Um, kao, kao budite vi, stanite malo u noge tih studenata, Došao si tu, ne znaš točno što tražiš. Znaš otprilike za neke firme, za neke ne znaš. Otprilike te zanima nešto ali ni ne znaš za većinu tih tehnologija jer ne znam samo ne znaš, nisi se upoznao neke su onako cutting edge um, što bi ti kao student htio vidjeti i to je zapravo najbolji savjet koji možete pratiti jer drugo je zapravo ne postoji, drugo nije ni bitno studenti su ti koji na kraju biraju pa prilagodite im se na neki način na koji mislite da je najbolji da. A baš to prišajte sa ono, mladim djelatnicima svoje firme, A, vidite što, što bi njima bilo zanimljivo. A, na neki način, ono, baš to što je Darija rekla, istaknite se, sad ne morate prela, ono ne, mor, ne morate prelaziti neke svoje zone ugode i, i to nije niti cilj da branding na na job fairu bude drugačiji do onog što vi jeste znači ono budete firma, firma kakva jeste uh, ali naravno nek uvijek poželjan. Ima onaj dobra stara pošalica da da ferovci dolaze obnovite garderobu na, <laughs> na job fair uh, tako da će i ova majica biti dosta iskorištena i nošena tu su i čarape i ostale Svega, ostali čaše, da. tablete neko čak dijelio za mamurluk bilo odlično <laughs> da tako da ono sve što se sjetite, što je nekako korisno, zapravo što je korisno je, je fora, ali ovo s druge strane što Darija reka stvarno nekako zainteresirano za, za te ljude. Pitajte ih što ih zanima, što ih motivira, uh, budite onako pristupačni, ugodni, ljubazni. Um, u, ono Uvijek možete tu biti nekakav sok ili nešto i uh, za prigricno da razgovor dulje traje, uh, ali bitno je zapravo taj neki sadržaj koji onda vi ponudite i svakako predlažemo i nekakav follow-up u obliku ili informacije o tome gdje mogu pronaći više informacija ili poziv na možda nekakvo malo uh, detaljnije upoznavanje, tako da ono, tu je prvi kontakt, a onda da pripremite neki sadržaj u koji se oni mogu ključiti možda ili kroz uh, nekakav posao nakon faksa ili kroz praksu koju isto na, na aferu organiziramo upravo u tom trenutku kada se organizira Job fair su u tijeku i prijave studenta za uh, stručnu praksu kroz uh, program fera tako da i, i to je neki način uh, uključivanja uh, ili kroz na primjer izradu diplomskog rada zajedno sa studentima tako da ono postoje različiti načini koje bi trebali, trebali osmisliti prije na koji način onda te ljude uključiti u neke vaše, uh, vaše sadržaje, aktivnosti koje možete ponuditi da, da im mogu biti kasnije zanimljivi. Da. Nekakav follow-up zapravo. Baš uh, mi je zanimljivo to što ističete, jel studenti je, su najbitniji, pitajte svoje studente, pitajte bilo koga, jel uh, tko je u tom razdoblju života i tko vam može dati neki input. Uh, pa evo, ja bih htjela pitati vas na neki način, uh, imamo sad neku ideju što bi otprilike njima funkcioniralo da li vi isto iz svoje neke perspektive možete ponuditi sad par savjeta što, što bi studenti možda htjeli, na primjer u ovom dijelu, uh, i e, samog sadržaja koji nije nužno toliko interaktivan, na primjer, ok, prošli smo sad radionice, znamo da se tu mogu uključiti više. Uh, što bi studenti možda htjeli više dobiti iz tih nekih predavanja ili slično, uh, možda i što bi studentima bilo dobro preporučiti da pitaju na neki način jer možda se ni one ne mogu snaći. Evo, Sad mi je bilo zanimljivo što ste ti baš istaknula ono, postoje neke opcije koje možete uh, napraviti sa poslodavcima, ne mora to nužno biti praksa, može biti uh, neka suradnja za diplomski rad, seminar, slično. Uh, možda se možete zainteresirati, ne znam, za njihovu vještinu na feru. Pisali smo nedavno na netokraciji o par vještina koje su zapravo kolegi uh, pripremljeni u simbiozi, odnosno zajedno sa tvrtkama iz industrije i jako su praktični. Uh, tako da ono, ima opcija. Možete li još neke tu hintove dati uh, i studentima i poslodavcima možda kako se bolje ovaj, snaći u tim uh, i predavanjima i samim ovaj, razgovorima na štandu i slično. Pa svakako nekako savjet prijedlog studenticama i studentima je da se, da se pripreme. Uh, da ono na početku im, može biti neka i trema i može strah od uopće prilaska uh, predstavnicima poduzeća čisto zato što se nisu možda pripremili ne znaš što bi rekli, može im je malo neugodno a uvijek je priprema pola posla nekako uh, kada se pripremiš kada znaš što bi, što bi na početku rekao kako bi probio led, onda, onda ti je odmah i lakše naravno vježba <laughs> vježba dovodi do nekakvog boljeg uspjeha, tako da ono, na, na Jobferu bar ima jako puno mogućnosti da se, da se upoznaš sa jako puno ljudi u isto vrijeme i da izvježbaju svoje vještine to je isto neki dobar moment uh, za studente da dođu na na job fair i vježbaju uh, vještine predstavljanja, upoznavanja, networkinga, to je nešto što isto potičemo i uh, ono podržavamo studente koji dolaze, ako ništa barem to, to vježbat, tako da ono, pripremite par rečenica u sebi, ono jednostavno kako se zovete, s kojeg se fakulteta, koji smjer studija, što vas zanima, znači koji su neki vaši interesi i zašto ste baš došli na, na štand baš te firme koju ste sad odabrali, ono malo istražite, ako vas neka firma posebno zanima, pa dajte si vremena, ono, i na našim stranicama Jobfera ima dosta informacija već o, o samim poduzećima koja se predstavljaju, ali isto tako istražite malo web stranice firmi, neke članke o njima, što, što su radile, koji su im projekti, što zanimljivo rade, što vas interesira i to svi možete uvijek zapisati nekako na mali papirić, uvijek, uvijek dobro dođe. Uh, ili na mobitel ili tablet ili što god. <laughs> uh, i dođete s tim pripremljeni i na taj način nekako se predstavite uh, poduzećima onda s druge strane firmama kada tako studenti dođu ono kad vide interes ono pokažete im to što znate ako možda ne znate odgovore na sva njihova pitanja predložite možda kolegicu ili kolegu koje znaju odgovore pa neka se čuju nekad s njima i, i slično tako da ono taj prvi kontakt je važan da se ono informiraju o, o to o sadržajima što se sve nudi i da da zapravo dođu pripremljeni ovo je svoj vrstni prvi kontakt, ne možete vi ništa puno više od toga, ali da, sve što je Nikolina zapravo rekla drži vodu. Okay. Kao, uh, ako već dolazite uh, tražiti majicu, bolje je bar da znate ono, donekle neku pričicu složi zašto su one, one zanimljive, da ne izbrane. Evo ja sam došla po majicu. Generalno spomenuli smo e, dosta i oko hot tokova i predavanja e, odnosno panela. E, sad me zanima i ovaj dio oko radionica. E, da li tu sad možete nas kratko uvest, znam da ih ima dosta, ali evo od prilike, kao neki hint nekih par vrsta radionica koji će biti i kakav je generalno odaziv studenta na njih, spomenula se zapravo bila ti Nikolina da ono, svejedno još imate taj dio na feru koji ono, drži popularnost jer je im dosta ono, interaktivno i korisno. Trenutno trenutno mislim da je 15 prijava po svakoj radionici, ali to, to još nije puni broj, tako da koga zanima, bio student, ne bio student, može se prijaviti, vidjeti nešto što ih zanima. Um, ima stvarno različitih od učenja programskih jezika, kao, mislim da su rasti gove ove godine, um, do ne znam, projektiranja sustava, stvarno je jako široko. Tako da predlažem da ako i koga zanima taj neki interaktivni, praktični dio, pogledajte svakako na stranici Jobfera. Jobfer.unizg.hr ne, Slash schedule i link uh, <laughs> Kliknite na radionicu koja vas potencijalno interesira Prošitajte opisi um, Dobit ćete u biti sve informacije O tome zanima li vas ili ne Pa da mislim Ono što uh, pokušavamo iz godine u godinu Na Jobferu je da uh, Zaista postoji ono različiti sadržaj Za sve, za sve uh, studentice studente u smislu da uh, Bez obzira koji si smjer studija Što te zanima da nađeš nešto za sebe, tako i kod radionica. Ono zaista ima zaista imamo širok spektar uh, stvari koje su poduzeća pripremile, tako da ono slobodno pogledajte na stranice koja će biti <laughs> u linku. Pa sigurno vjerujemo da ćete naći nešto što vas uh, zanima. Generalno, tako bogat program nije lako pripremit. Znam da imate puno posla, ne samo oko programa, nego uopće, jel, prebacivanje na tako veći puno venju, kao što je Vela sam sigurno je donijelo ono, sa sobom neke i nove zavrzlame i izazove. Pa možda sad kako ulazimo i u kraj ove epizode, bi voljela otvoriti ta pitanja što se događa zapravo u pozadini organizacije takvog eventa, pogotovo je li taj dio što sam rekla od sadržaja do logistike. Kako, na primjer, baš u kontekstu programa, kako se ne ponavljati? Spominjali smo, ono, postoje te neke osnove kako se plasirati na tržište rada i slično. To je uvijek nešto što će biti relevantno za nove generacije, kako a, se zadržati tih osnova, ali kako opet inovirati i ono a, program obogatiti s nečim novim da ne bude tu previše repetitivnosti. Super mi je zapravo ovo što ste i u, uhvatili se oko iGoTech i, I got sličnih stvari, pa koji je vaš neki modus operandi kad se pripremaju takve stvari, kako to izgleda u pozadini, da nas malo uvedete jel? u taj kaos? <laughs> to, to vam kreće onako sredinom, krajem um, prosinca, u biti kad prođe drugi projekt uh, koji vodi centar karijera zajedno sa još jednom studentskom udrugom, um, Career Speed Dating, i odmah nakon, nakon toga i naše brucošijade, zapravo sjednemo na sastanak <laughs> i kažemo što ćemo mi ove godine. <laughs> I... Tad zapravo se sve pomalo zahuhtava, skupljamo volontere koji će voditi određene sektore, um, mi smišljamo što ćemo um, s lokacijom, sa izvođačima. Um, ove godine logistički bilo istovremeno i teže i lakše, rekla bih. Jer puno stvari nismo morali mi raditi, jer smo outsourcali, jer je takva, takav tip prostora da ne možemo samostalno, ne znam, urediti ili razvući struju ili postaviti tepih. Um, tako da s te strane nam je malo lakše skuplje <laughs> um, ali da puno zapravo ljudskih sati uloženih um, i s naše strane u razmišljanje, promišljanje i sastanke, a s druge strane, samo provedbu sa strane volontera koji uh, razgovaraju sa poduzećima, odgovaraju na sva moguća pitanja, um, šalju materijale. Onda zatim i poduzeća koja pita je li ovo ok, je li ovo nije ok. Um, tako da da puno puno se sati stvarno utroši i um, i živaca čak, ali obogačuje svakako um, i život studenta i nama malo karijeru i nadam se poduzećima pruža nove prilike, tako da sve je dobro. <laughs> da, i puno, puno, puno slag poruka. <laughs> puno slag poruka. Da, da na kraju na Post Mortemu prođemo koliko je zapravo um, tu neku statistiku koliko je poruka izmijenjena, koliko smo kanala kreirali, koliko smo izazovao se suočili koliko je ljudi bilo potrebno da riješi neke probleme i to je uvijek zabavno um, za proći jer vidiš kako rasteš u svim aspektima svake godine. Nastavno na to nekako super mi se sad i nadovezuje ovo zadnje pitanje. Uh, što ste vi naučili vodeći ovakav tip događaja? Ka generalno kako mislite da će vam ovo pomoći u nekoj vašoj sljedećoj karijeri? Sigurno da je bilo različitih <laughs> situacija iz kojih se moglo učiti pa naviknu se na jako puno stresa <laughs> naviknu, ne znam koliko je to dobro koliko loše ali definitivno ono uh, to što se može dogoditi na jednom događaju ne dogodi se svima u životu uh, tako da uh, onda kad organiziraš i neke privatne stvari ono već, već si nekako naviknu ponižavanje ništa <laughs> <ordo ovog. laughs> organizacija sladbe, ništa uh, ali stvarno uh, tako da ono, ono što, što naučiš je definitivno taj neki timski rad um, ono da ne možeš sve sam, da moraš, uh, mislim moraš neke stvari dogovoriti s drugima na vrijeme, uvijek uh, to komuniciramo uh, ono, unaprijed da, da se sve što se događa ok iskomunicirati na vrijeme i onda će se sve, sve zapravo stvari riješiti. Uh, u nekakvim zadnjim momentima kad dođe taj stres i napetost, naravno taj trenutak uh, nošenja sa stresom, naučiš kako se dobro nositi sa stresom, odnosno kako ishendla taj trenutak, usmjeriš se na taj problem i na rješavanje tog, odnosno više na rješavanje nego, nego na problem i taj trenutak on, ok, sad je to tu, to imamo, to moramo riješiti i ono ne, Nema druge, to se jednostavno sad uh, to je prioritet i to se mora odraditi. Ali što se tiče ovog nekog prijašnj, ono, prije dijela same organizacije, naučiš se ono i strpljivosti i poslovnoj komunikaciji, um, nekako komunikaciji i prema ov ovoj studentskoj populaciji, komunikaciji prema poduzećima, nekako usuglašavanje sa um, da svima bude nekako ugodno i na kraju radimo taj događaj uh, upravo zbog, uh, zbog njih. Prvenstveno, naravno, zbog studentice i onda naravno tu su nam i poduzeće, koja se nam isto jako važna. Um, uglavnom tako da ono sva, svakakve neke vještine koje, koje naučimo, ali naj, najvažnije je taj dio nekako komunikacije, timskog rada uh, i komunikacije na vrijeme. Sto uh, to ja mogu jamčiti svakog account managera da je sad potpuno sposoban mm -hmm. uh, voditi tu poslovnu komunikaciju na razini na kojoj dosta ljudi s kojima oni komuniciraju nije. Ljudi koji nisu spremni dobivati mailove svaki dan ili odgovarati na mailove unutar dva sata. Tako da, da, ne znam. Znam da nisam ja osobno naučila još uvijek raspoređivati svoje osobno vrijeme, ali to mislim da nikad neću. To je. <laughs> I to je isto stvar koju sam naučila da, um, da moram naučiti raditi s tim i oko toga a volonteri su tako. Kao u smislu tako. da moraš prihvatit da da, prihvatiti da... Prihvatiti i onda pustiti. Znači ako mi treba, uvek oko svega ostavim buffer onako 20-30 minuta i ako se to raširi, raširi se. Pa ja bih rekla da je to dobro hendlanje na <laughs> svoje prednosti i nedostatke. <laughs> Ali osim toga organizacije studenti nauče i specifične dijelove. Znači ljudi nisu svjesni da su sve to volonteri, sve što se događa rade volonteri. Um, osim svakako um, strane financija i legalnosti i dijela komunikacija sa poduzećima koje handle fair um, ali znači same dizajnove izrađuju volonteri um, PR-anje marketing rade volonteri komunikaciju tu um, sigurnosti, dežuranje i u biti čuvanje organizaciju na samim štandovima rade volonteri i čak dio priprema um, na način da su na primjer prošle godine doslovno složili sami cijelu struju. Um, pomagali s internetom, složili stage, ozvučenje i slično, tako da to je nešto čime se kset inače bavi, ali ne, na taj način i ovo je svakako um, sa organizacijske strane pun veliki izazov mm. i dobra prilika za učenje. Pa da, da, mislim, mogu se nadovezati da zapravo uh, taj dio učenja i za, zato, vol, ono, bar ja osobno volim tu suradnju između Fera, Fera i kseta um, jer i još kako sam tu sad već neko dulje vrijeme vidim te ljude ono svake godine uh, i, i super mi je uh, ono kad, kad vidim koliko ono koliko napredu je od početka do kraja i uh, zapravo volim biti i u toj ulozi nekako i mentora jer ono sa strane sa strane fera mi smo tu u nekoj profesionalnoj ulozi i tu smo kao podrška i ono naravno i mi radimo ovaj dio logistike i organizacije i svega međutim i taj neki moment mentorstva uh, i podrške to, to mi je nekako jako drago i, i volim to raditi a isto tako uh, ovaj dio uh, nekih i vanjskih suradnika koji su onda tu isto uključeni koji isto služe za nekakvu edukaciju upravo tih ljudi koji su ono najviše uh, angažirani po pitanju ovih stvari koje je darija sad spomenula tako da taj neki moment edukacije mentorstva uh, baš je super uz, uz, uz taj cijeli Znate, dio teško organizacije. podučavati Stvarno je stvar podučavati i delegirati to je stvarno bitna vještina i za nas same kao studenta, ali posebno za djelatnike fera. Um, pa, pa da, te, stvarno, jako je teška stvar biti mentor, pokušajte jer to propitkuje svo vaše znanje i sposobnosti i um, za nove situacije vi ste zapravo odgovorni, tako da um, interesantno je puno više obogačujuće nego raditi samu stvar sam. Poslije onaj uh, izraz kao jel, ako ne znaš nekome drugome, objasniti to u najjednostavnijim crtama da li zbilja znaš tu materiju dovoljno dobro. Uh, za baš kraj kraj uh, možda neki kratki savjet uh, iz te perspektive da, da dos, zapravo vaših izazova uh, dolazi od te neke poslovne komunikacije gdje stvarno morate puno toga hendlat uh, Imate li neki savjet za tvrtke koje vam se prijavljuju, s kojima sada surađujete kako da možda lakše taj proces izgleda uh, kroz pripremu iduće godine i slično uh, neki ono hint kao kako da bude to Dođite sve. Dođite na webinare. Trudimo se stvarno puno informacija pokriti tim webinarima um, koji će i nama i vama uštetiti vrijeme. Nadamo se da su dobri. Svakako ako nisu, ostavite nam povratnu na informaciju. Um, ali da, ne znam. Pa da, on, to, to nam je dosta, ono, komunikacija. Komunikacija je najvažnija, š, š, Nikad što reći. Nikad dosta, da. Uh, mi svake godine želimo poboljšati tako smo prošli godine, na primjer, uveli uh, taj format webinara za, za firme da ih informiramo o svemu onako uživo. Uh, jer je do tada bila komunikacija više manje mailom i neki upiti telefonski, a ove godine smo, na primjer, još upgradejali to na dva webinara. Tako da smo imali još jedan odmah nakon uh, potvrde sudjelovanja i sad u uh, sad, uh, ovim zadnjim tjednima. Tako da ono, svaki ono prijedlog je dobro došao. Ako mislite da bi nešto bilo uh, još, još korisnije, svakako ono, evo, imate link <laughs> mail, što god, javite se. Uh, ali da, komunikacija, mi se zaista trudimo poslati sve informacije na vrijeme. Uh, ako trebate nešto, pitajte mailom uvijek smo tu zapravo za bilo što, ali ono čitanje mailova uh... da, netko će sigurno odgovoriti vjerojatno neće ako ste poslali u petak put, ne znam dva tri popodne prije ponedjeljka popodne to su ipak radni studenti koji imaju labose ispite ostatak života tako da istrpljenje s vaše strane bi isto bilo cijenjeno ali stvarno ove godine čini mi se da nije bilo nikakvih strašnih situacija i zahvaljujem će gospodarstvo i svim poduzećima hrvatske koji sudjeluju su na jako dobroj suradnji. Nikolina, Darija, hvala vam puno što ste podijelili svoja iskustva i savjete uh, s nama i uh, generalno s našim i gledateljima i slušateljima i vama dragi naši uh, hvala što nas pratite. Kako ne biste propustili nove epizode, preplatite se, označite zvonce. Na YouTube-u, a naravno audio verziju gdje god e, pratite, ima nas i na dizeru, e, Apple podcastu, Google podcastu, Spotify u Deezeru, ma gdje god hoćete. E, naravno ima i opcija komentiranja kako na YouTube tako i na nekim od tih platformi. Tako da ako imate neke e, sugestije ili eventualno želite pohvaliti ili dati neki komentar u uh, vezi job fera i sličnog, uh, slobodno ih ostavite niže. Darija, uh, Nikolina, hvala još jednom. Hvala, hvala tebi. tebi.